Gradonačelnik grada Čazme Dinko Pirak u prisustvu ravnatelja Uprave za potporu i unapređenje sustava odgoja i obrazovanja pri Ministarstvu znanosti i obrazovanja Momira Karina posjetio je osnovnu školu Čazma sa uređenom i opremljenom školskom kuhinjom. Reći ću da smo evo jako puno investirali u protekloj godini od kad smo preuzeli školu. Dakle, decentralizacijski novac koji nam dolazi od države na ime osnovne škole Čazma je iznosio 280 tisuća eura u prošloj godini, ali me raduje da smo isto toliko, svega 10 tisuća eura manje, izdvojili vlastitih sredstava upravo u opremanje ove školske kuhinje i izgradnju, to jest uređenje područne škole Vrtlinska. Naime, imamo 5 područnih škola i mogu reći evo, da su sve naše škole sada obnovljene, da djeca imaju dobre uvjete, da smo i niz godina ranije i kad nismo bili osnivači činili sve da poboljšamo uvjete boravka u školi, pa i evo prometno uređenje oko škole gdje smo napravili autobusni ovaj terminal, jer imamo 60% učenika putnika. Tako da evo prilično je zahtjevno, o tome će možda ravnateljica više reći, to tim svim rukovoditi, ali me raduje da imamo i dalje planova, znači dogradnja ove škole u smislu jednosmjenskog rada. Tu smo pripremili projekt koji je na ocjenjivanju u ministarstvu i očekujemo pozitivnu ocjenu da možemo krenuti dalje i u izgradnju dodatnih 8 učionica. Izgradnjom dodatnih 8 učionica postigao bi se jednosmjenski rad, koji je važan ne samo za jedan veći standard učenika, već bi se njime postigao i prijevoz u jednoj smjeni, čime će taj novac ostati za nešto drugo, naglasio je gradonačelnik Pirak i nastavio. Planiramo još dosta toga i dograditi školu u Gornjem Dragancu, da bi i ona mogla imati jednosmjenski rad, jer to je škola koja danas isto radi dvosmjenski. Jedina škola, nažalost, koja radi dvosmjenski, što znači da imamo dosta djece, da je ona perspektivna. No evo, imamo i ostalih investicija, dogradnje vrtića, izgraditi područno odjeljenje vrtića isto u Gornjem Dragancu. I evo još dosta toga, ali o tome ćemo vas informirati kad bude i realizirano. Ravnatelj Uprave za potporu i unapređenje sustava odgoja i obrazovanja pri Ministarstvu znanosti i obrazovanja Momir Karin izrazio je zadovoljstvo što je posjetio prostor osnovne škole Čazma, te istaknuo kako mu je poznat cijeli put preuzimanja osnivačkih prava i želje gradonačelnika. Što se pokazao je vrlo dobar potez, hvale vrijedan i sami ovi podaci da praktično koliko ima decentraliziranih sredstava koje ministarstvo osigurava za školu, da grad Čazma praktično još toliko, to je, mogu reći, da su sretni učenici i učitelji, nastavnici i radnici ove škole da imaju osnivača koji toliko ulaže u školu. A evo, i sad se ovdje pokazuje da osnovna škola Čazma već ima dobre uvjete za rad, ali su prijavili za kroz NPO su prijavili dogradnju škole, jer ministarstvo ide u tom smjeru da se osigura jednosmjenska nastava ili cjelodnevna škola 2026-27. godine, i u tom periodu bi trebalo dograditi, rekonstruirati i izgraditi nove škole koje će zadovoljiti sve te uvjete. Evo, grad Čazma je krenuo tim putem, mi u ministarstvu imamo idejni projekt koji je sada na procjeni, znači on je na procjeni za financiranje, puno je to sad tih projekata, i mislim da ova nadogradnja od 9 novih učionica koji bi trebali osigurati jednosmjensku nastavu bi trebalo biti sve u redu, tako da se nadamo i sigurni smo uz ovakav angažman i same škole, a i države i ministarstva, da će ne samo osnovna škola Čazma, danas smo u njoj, nego i sve škole u Hrvatskoj biti u situaciji da budu stvarno dobro opremljene i da budu, da u biti zadovolje one uvjete koje mi želimo, a to je da nam svi učenici budu u cjelodnevnoj nastavi. To je jedan od najvećih reformi u sustavu odgoja i obrazovanja.
obnova školske kuhinje zahtijevala je potpunu rekonstrukciju budući da nije bilo ulaganja 50 godina, te su napravljene zamjene svih instalacija, građevinski radovi i obnove zidova i podova, te kupnje kompletno novih uređaja i opreme. A u blagovaonu su nabavljeni novi stolovi sa sjedalicama za djecu, prvi put u povijesti škole. Do sada su djeca objedovala stojeći. Ukupni iznos ulaganja je oko 100.000 eura. Dobili smo cijelu kuhinju od pločica, stolova, elemenata, pećnica, koventomata, komplet sve. To je to. Koliko vam znači, da li vam to olakšava svakodnevni rad? Da, naravno da vam olakšava, ali ono prije nije bilo baš, nisu bili uvjeti baš za rad. Ovo je sad puno bolje. I nama i djeci. Koliko na dnevnoj bazi, koliko skuhate obroka, kako izgleda vaš posao? 560 obroka skuhamo, radimo po 8 sati. 3 smo kuhara na 8 sati, 1 na 4. Ponovimo kako je grad Čazma lani preuzeo osnivačka prava nad osnovnom školom Čazma i u proteklih godinu dana uložio značajna sredstva u rekonstrukciju školskih zgrada i uređenje prostora te poboljšanje materijalnih uvjeta za djecu i sve zaposlene.